Obitelji Gordana Radića Muće, dobrodošli na četvrti memorialni turnir u čast našeg Muće. Posebna zahvala ide momčadima, sudionicima turnira koji su odazvali pozivu bez imalo zadrške i dvoumljenja. Ove godine na turniru sudjeluje ukupno momčadi Hrvatskog rukometnog kluba Branitelj, nogometnog kluba Cim, Jasenice, Hrvatskog rukometnog kluba Kruševo, nogometnog kluba Mostar i neformalnog domaćina momčad Orlac Rudnik. Pozdravimo jednim pljeskom sve sudionike turnira. '39.2018. godine zauvijek nas je napustio dobra duša Orlaca, a i šire je naš Mućo. Međutim, on i dalje živi u srcima svih ljudi koji su ga poznavali. Jednim dijelom i kroz ovaj turnir koji se evo ovdje na terenu igrališta Šaht održava četvrtu godinu zaredom u čast dragovoljca Domovinskog rata Gordana Radića Muće. Neka ti je vječna hvala i slava, tvoji Orlačani. Poželio bih svim momčadima, sudionicima turnira mnogo sportske sreće i da nogometno natjecanje protekne u duhu fair playa kako na terenu, tako i van njega. S ovim riječima proglašavamo četvrti memorialni turnir Gordana Radića Muće otvorenim. Ajmo ove prve dvije ekipe na zagrijavanje i...